Ovaj video napravljen je u svrhu edukacije i savjetovanja poduzetnika. Stojimo vam na raspolaganju za sve savjete. Sad, danas ćemo istražiti jednu, skoro zaboravljenu ideju iz prošlosti našeg poreznog sustava. Zanimljivo je to što je ta ideja nekad bila hvalena u cijelom svijetu, a mogla bi, znate, totalno promijeniti način na koji danas gledamo na poreze i ulaganja. Idemo zaroniti u priču o takozvanoj zaštitnoj kamati. Za početak zamislimo jedno pitanje. Što kad porezni sustav ne bi bio samo, znate, mašina za skupljanje novca? Što ako bi on bio alat? Alat koji aktivno, ali stvarno aktivno, nagrađuje poduzetnike koji ulažu natrag u svoju firmu, koji jačaju poslovanje, štite svoj kapital. Možda zvuči kao san, ali baš to je bio cilj jednog instrumenta koji je danas, nažalost, pao u zaborav. Dakle, upoznajemo zaštitnu kamatu. Pazite, od 1994. pa sve do 2000. godine ona je bila doslovno srce našeg poreza na dobit. I nije to bila samo neka tamo obična porezna stavka. Ne, stručnjaci i naši i strani smatrali su je totalno revolucionarnom. A sad glavno pitanje, kako je to čudo uopće funkcioniralo? Iako možda na prvu zvuči komplicirano, mehanizam je bio, zapravo iznenađujuće jednostavan i elegantan. Sve se svodilo na dvije, ali jako moćne komponente, a one su zajedno stvarale jedan baš snažan poticaj za svakog tko se bavio biznisom. Srž ideje je ovo. Zaštitna kamata je u osnovi bila porezna olakšacija i njome je država priznavala jednu ključnu ekonomsku činjenicu, a to je da uloženi kapital ima svoju cijenu. To nije samo novac koji negdje stoji, jel tako? To je resurs koji radi, koji stvara. I sustav je logično nagrađivao one koji su taj kapital držali u firmi i koristili ga da bi rasli. A genijalnost cijele stvari bila je u dvostrukoj zaštiti. Pazite sad, prvi korak bio je to štit od inflacije. Znači, vrijednost kapitala bi se prvo uskladila s rastom cijena. Time se čuvala njegova stvarna, realna vrijednost. I tek onda, na tu sačuvanu osnovicu, kao drugi korak, priznavala se i stvarna kamata, recimo 5%. A što smo time dobili? Oporezivao se samo stvarni, realni dobitak. Ne onaj fiktivni, onaj koji je inflacija već pojela. I evo nas sad na ključnom detalju. Stvarno ključnom. Olakšica se nije računala samo na onaj početni temeljni kapital. Ne, računala se na cjelokupni vlastiti kapital u bilanci. A što to u prijevodu znači? Svaka kuna dobiti koja se ostavila u firmi automatski je povećavala osnovicu za olakšicu iduće godine. Sustav je time slao jednu kristalno jasnu poruku. Nemoj van s dobiti, ostavi je unutra, reinvestiraj i platit ćeš manje poreza. Jednostavno. Idemo vidjeti kako je to izgledalo u praksi. Recimo da imamo dva poduzetnika. I jedan i drugi su zaradili istu dobit, 100.000 kuna. Sad, poduzetnik A ima proizvodnju, puno kapitala i on ne plaća, pazite sad, ni kune poreza. Njegova zaštitna kamata je doslovno pojela cijelu poreznu osnovicu. S druge strane imamo poduzetnika B. On je u uslugama, ima manje kapitala i on na istu tu dobit plaća 19.000 kuna poreza. Poruka sustava ne može biti jasnija, nagrađuje se ulaganje i rast kapitala. I onda, nakon 7 godina, događa se nagli preokret, bum. Krajem 2000. nova vlada najavljuje poreznu reformu. Cilj je, kažu, rasteretiti gospodarstvo. A tko je glavna žrtva te reforme? Pogađate, upravo zaštitna kamata. Od 2001. godine ona je jednostavno ukinuta, nestala. Ovdje, na ovoj vremenskoj crti, se baš lijepo vidi taj prijelom. S lijeve strane imamo sustav s višom nominalnom stopom, ali i tom moćnom olakšicom, zaštitnom kamatom. A onda, desno, od 2001. godine, vidimo da nominalna stopa pada, ali ključna olakšica nestaje. I još se uvodi i porez na dividendu. Znači, logika cijelog sustava se okrenula na glavačke. Naravno, ovakva promjena nije prošla ispod radara. Ugledni njemački porezni stručnjaci, isti oni koji su dotada naš sustav hvalili kao jedan od najmodernijih na svijetu, bili su, da se blago izrazim, u šoku. Njihov komentar je bio, brutalan. Nazvali su tu promjenu dijelom poreznih amatera koji još razmišljaju u starim kategorijama planske privrede. Auč. Profesor Manfred Rose, jedan od tvoraca originalnog koncepta, sažeo je cijeli problem vrlo jednostavno. On je rekao da novi sustav šalje poruku da je isplativije držati novac u banci i skupljati kamatu, nego preuzeti poduzetnički rizik i uložiti ga u vlastitu firmu.
To, kako je rekao, nije poticaj. To je izobličavanje odnosa na tržištu kapitala. Dobro, kritike su jedno, ali što kažu brojke? Hajdemo vidjeti što se stvarno dogodilo s hrvatskim gospodarstvom u godinama nakon što je zaštitna kamata ukinuta. A podaci, vjerujte mi, pričaju jednu vrlo jasnu priču. Prvo, rast ukupnog kapitala. U razdoblju od 6 godina on je porastao za 42%. Sad, to se možda čini kao solidan rast, ali zapamtimo ovaj broj. Stvarno je ključan za ono što ćemo vidjeti sljedeće. A sada usporedba koja govori sve. U istom tom razdoblju ukupni dug, znači obveze poduzeća, eksplodirao je za 139%. Dakle, da ponovimo, kapital raste umjereno, a dug raste skoro 3,5 puta brže. To naravno nije slučajnost, to je jasan signal da se nešto iz temelja promijenilo u načinu financiranja firmi. I za kraj, evo najdramatičnijeg podatka od svih. Zajmovi koje su strane matice davale svojim podružnicama u Hrvatskoj porasli su za nevjerojatnih 330%. 330%. Ovo više nije samo trend, ovo je tektonska promjena. I naravno, postavlja se pitanje zašto? Pa, odgovor leži u poreznim poticajima. Vrlo jednostavno. Novi sustav je financiranja dugom učinio puno isplativijim od ulaganja vlastitog kapitala. Razmislimo logično. Zašto bi neka strana tvrtka uložila kapital u svoju podružnicu ovdje i onda platila porez na dobit, kad joj može jednostavno dati zajam? Kamate na taj zajam su u Hrvatskoj porezno priznat trošak. Time se smanjuje porez, a dobit se, elegantno i potpuno legalno prebacuje van zemlje. I moramo spomenuti još jednog, tihog neprijatelja kojeg često zaboravimo, inflaciju. Iako se u tim godinama možda činila niskom, ta takozvana pužuća inflacija je iz godine u godinu, malo po malo, nagrizala stvarnu vrijednost kapitala. A bez zaštitne kamate, taj gubitak vrijednosti postao je samo još jedan nepriznati trošak za poduzetnike. I to nas savršeno dovodi do poznate izreke Nobelovca Miltona Friedmana: inflacija je oblik oporezivanja koji se može nametnuti bez zakonodavstva. U prijevodu, ona tiho, ali sigurno smanjuje vrijednost svega što imamo. A upravo je zaštita od tog nevidljivog poreza bila jedna od ključnih, najvažnijih uloga one ukinute zaštitne kamate. Dobro, kad sad sve ovo zbrojimo, što možemo naučiti iz uspona i pada ovog stvarno jedinstvenog poreznog instrumenta? Koja je pouka cijele ove priče? Svrha zaštitne kamate bila je višestruka. Nije se to radilo samo o tome da se plati manje porez. Daleko od toga. Cilj je bio stvoriti pravedniji sustav koji potiče pametno poslovno ponašanje. Znači da potiče ulaganje umjesto potrošnje, da obeshrabruje prekomjerno zaduživanje i ono ključno, da štiti kapital od onog tihog uništenja koje zovemo inflacija. Na kraju krajeva, sve se svodi na jedno temeljno načelo. Porezna osnovica bi trebao biti samo stvarni, realni rast kapitala. Drugim riječima, ideja je da se oporezuje samo ono što je zaista zarađeno. I to tek nakon što se prizna trošak tog kapitala i nakon što se on zaštiti od inflacije. Jednostavno i pošteno. I za sam kraj, ova priča nas ostavlja s jednim, jako važnim pitanjem. Je li svrha poreznog sustava samo isključivo punjenje proračuna? Ili on može, i možda bi trebao, biti i pametan alat? Alat za oblikovanje boljeg poslovnog okruženja, za poticanje ulaganja i na kraju krajeva za izgradnju jačeg i otpornijeg gospodarstva. Priča o ovoj našoj zaboravljenoj zaštitnoj kamati kao da nam šapće da su takvi odgovori itekako mogući.